U općini Oraš je proglašeno i stanje elementarne nepogode suša. Ljetina je gotovo uništena. Komisija će narednih dana utvrđivati konkretne mjere. Nikad dvije teže godine za poljoprivrednika Ivu Varzića iz Stolisa. Ekstremne poplave prošle, suša ove godine, kukuruzni usjevi poharani. Sve je to posljedica dugotrajne suše, odnosno nedostatak kiše. Plodovi ni izbliza onakvi kakvi su trebali biti, ali nisu samo propali kukuruzi, nego i druga poljoprivredna dobra. Pozadi mene na ovoj parceli je soja, koju samo što vjerite, vidite kako ona izgleda, znači posljedica je to dugog vremenskog perioda gdje nije bilo kiše, a znamo da su maunjarke sklone da ako nemaju kiše neće biti prinos onaka kako bi trebao. Gotovo 80% poljoprivrednih usjeva u općini Orašje je propalo, tvrde iz štaba civilne zaštite. Ulaganja poljoprivrednika su bila ogromna, zarada nikakva. Štete su u ovom trenutku nesagledive. S tim u vezi općinski načelnik proglasio je stanje prirodne nesreće. Mi ćemo dakle, u svakoj mjesnoj zajednici evidentirati štete. Svi poljoprivredni proizvođači će moći doći upisati svoje, prijaviti svoje štete na usjevima i evo nakon tog će povjerenstvo izvršiti procjenu. Jedina nada poljoprivrednicima su organi vlasti, kako kantonalni, tako i federalni. Sami neće moći nadoknaditi izgubljeno. Napomenuti moramo da nas je prošle godine pogodila poplava, ove godine suša i svakako moramo obratiti se ka višim razinama vlasti bez obzira da li ćemo dobiti bilo kakvu pomoć ili ne. Poljoprivrednici ne znaju, a ne znamo ni mi da li će Vlada Federacije, konkretno resorno ministarstvo, reagovati u ovom slučaju i biti u stanju osigurati prijeko potrebnu pomoć. Resorni federalni ministar ne odgovara na pozive, jednako kao što niko iz ministarstva ne odgovara na naše upite.